kratko ima vezanu temu i nevezanu temu, vezanu u temu. Je li onda po vama rješenje zabraniti liječnicima rad prema aplikacija, ako isto vremeno rad u bolnicama, pogotovo u onim bolnicama gdje postoje duge liste čekanja? Pa mislim, gotovo u svim bolnicama postoje duge liste čekanja. Iznimke su eventualno pojedini, čak ne pojedine klinike, nego pojedini zavodi gdje imate nekog niže pozicioniranog dobrog šefa koji zaista pazi. Ja mislim da u ovom času nije ključ u zabrani sveukupnoj, ali da se svakako treba proširiti krug onih kojima je zabranjeno. To u ovom času su samo ravnatelji i zamjenici ravnatelja. Ja mislim da svi oni koji su na upravljačkim pozicijama bi trebali zaista raditi svoj i liječnički i upravljački posao i da kad su na upravljačkim pozicijama da su u sukobu interesa ako rade u privatnim praksama i da onda istodobno ne kontroliraju zapravo šta se događa na njihovim odjelima. Jer ako vam šef ili vaš nadređeni ode ranije raditi u privatnu praksu, kakvu to poruku šalje? Dakle, to je taj upravljački sustav kojeg smo mi složili, koji ide od vrha, od samog ministra, kapilarno na niže, gdje zapravo zaista niti ko ne mari koliko se i kako radi. Mi zaista ne pratimo ni na koji način ishode liječenja. Ja sam puno o tome govorila. Naše kolege su između ostalog izrazito demotivirani za kvalitetan rad, jer je dragom Bogu svejedno u bolnici kad radite, jel obradite 10 pacijenata, jel obradite 20, jel ste napravili kvalitetnu psihoterapiju, ste napravili, pričali s pacijentom 5 minuta, to nitko ne prati, nitko ne mari za to. Od strane muškoga, zajedno sa još 3 policajca, radi se, vjerujem da ćete se sjetiti, o prometnoj nesreći u kojoj je bila sumnja da je on vozio pijana, zapravo u zapisniku. Netko drugi naveden. Vodio netko drugi, evo može komentirati. Mislim, vi ste mi sad rekli za to, da, uvijek, nije mi ovo prvi put, ja sam više puta bila na presici, što isto nešto govori, gdje usred presice stiže vijest o uhićenju nekog HDZ-ovca. Dakle, to da se to meni više puta dogodilo, mislim da jasno govori o tome da to nije ništa novo, ništa iznenađujuće, vidjet ćemo kako će... Šta će se dalje raspetljati? Evo nam je Benčić. Možete svoj Bakić još za vas jedno pitanje. Za mene? Da. Molim, izvolite. Vezano je za aktualnu raspravu koja se povela, nešto su govorili i kolegi iz vašeg kluba, uzove vladine mjere, a to je činjenica neravnopravne raspodjele poreznog tereta. Smatrate li vi da je važno rasteretiti plaće i na koji mislite, vidite li proračun za prostor? Da, ja apsolutno mislim da je potrebno reformirati naš porezni sustav u cjelini. Ja mislim kad se pogleda struktura naših poreznih prihoda, čini mi se da smo među vodećim u Europskoj uniji po oporezivanju potrošnje. Dakle, tu govorimo o PDV-u, trošarinama. Jednako tako smo među posljednjima ili po vodećima u smislu premalog poreznog opterećenja imovine i kapitala. U svjetlu svih ovih novih rasprava mi zaista vjerujemo da je apsolutno nužno, dakle, ublažiti porezni pritisak na potrošnju i na rad, a definitivno pojačati porezni pritisak na imovinu i kapital. I posebno, mi smatramo da je potrebno uvesti porez na nekretnine. Taj porez na nekretnine, međutim, treba biti pravedan, treba biti progresivan. Pravedan u smislu da on nikako ne bi smio biti za prvu nekretninu veći od sadašnje komunalne naknade, naravno za svaku sljedeću, drugu i svaku sljedeću on bi trebao biti progresivno veći. Dakle, u tom smislu zaista slažemo se i očito je sve više i više u javnosti, u političkom mainstreamu, tako da kažem, prisutna svijest i o nuždi, zapravo ne samo o potrebi, nego o nuždi promjene našeg poreznog sustava u tom smislu, u tom smjeru. Pa, to su naravno povezane posude. Ponavljam još jedanput, dakle, nije moguće ili nije, kako da kažem, nije moguće u stvarnosti razmatrati samo jednu mjeru izvan konteksta. Ja ću podsjetiti da bi i porez na nekretnine, kao što je trenutno komunalna naknada, također trebao biti prihod lokalne samouprave. Dakle, jednostavno jedno s drugim treba gledati u cjelini. Međutim, ja bih rekao ovog momenta je
zapravo ključno i zaista ja mislim potrebno smanjiti porez na potrošnju. On je najregresivniji porez, njega plaćamo jednako svi i mi s najvećim primanjima i osobe sa zajamčenom minimalnom naknadom, dakle plaćamo jednak porez na potrošnju i mislim da je tu zapravo mjesto gdje trebamo ublažiti porezni pritisak. Hvala vam. Pa, dakle, u ovom trenutku ne mogu ništa tvrditi, međutim, u slučaju da se ispostavi da je izvještaj bio u bilo kojem dijelu lažiran, onda se zapravo radi o ozbiljnim kaznenim djelima koje su počinjeni i od strane djelatnika policije, ali naravno i od samog protagonista čitave nesreće. Ali osim same te činjenice da su počinjena kaznena djela, ono što mene tu puno više brine jest da bi taj slučaj, ako se tako odvije, ako se tako dokaže, pokazao da HDZ ne samo, dakle, da je zarobio čitavu državu i sve njene institucije, nego da onemogućuje neovisan rad osnovne službe koja osigurava sigurnost građanima, dakle policije. I to bi bilo, ja se nadam da svi razumiju koliko je to onda ozbiljno, ako mi imamo slučajeve županijskih ili lokalnih moćnika koji mogu utjecati na policiju i ishod istraga kao i falsificiranje službenih dokumenata. Ako se tako pokaže. I ako se tako pokaže, smatram da i mi ovdje, naravno u Saboru, moramo otvoriti raspravu o tome i na koji način prevenirati da se takve stvari događaju. S tim da ću odmah reći, jedina prevencija je micanje HDZ-a iz vlasti. Jer je sada već evidentno da ne postoji niti jedna institucija, niti jedna grana, niti jedan segment naših života koji nije pod direktnom kontrolom nekog od njihovih moćnika. Svi mi smo samo feudi u njihovoj raspodjeli bogatstva unutar njihove interesne skupine i to mora prestati.